ostvarili povoljan rezultat u Mostaru u tom prvom poluvremenu. Čeka nas opet jako intenzivna utakmica. Znamo da su pari sigurno vjeruje da ima šanse za prolaz. Mi sigurno smo spremni za ovu utakmicu koja je za nas jako bitna, jako važna. Svjesni smo, bez obzira na rezultat s prve utakmice, da još ništa nije gotovo. I na taj način ćemo se postaviti kao da je 0-0. Vjerujem da će utakmica biti otvorena. Sastav, osim Barabana koji već duže vrijeme nije s nama, treba vidjeti još Čabrajan kako je u stanju. Znamo da Stivića nemamo u ovom utakmici. I naravno pogled nakon ovog ritma koji je u najboljem stanju i danas se predijeliti za sutrašnji sastav. Dobro, hvala šefu struke, kolege, izvolite, ima to što se ljubiđati vezano na sutrašnju, izvolite. Evo kako stanje Lončar za ono se široki nije pasirao u ligu za prvaka, pa to će dostati na sada na utjecaja na sutrašnju tenisu. Pa gledajte, ne vjerujem, ovo je utakmica posebna, kupio posebno natjecanje i sigurno je jedan ogroman motiv za momče, za same igrače. U prvenstvu nismo uspjeli osvajati ono što smo željeli, to je plasman u ligu gore 6. S druge strane, u kupu smo napravili prvom utakmici povoljan rezultat, što nam daje optimizam da uz jednako dobro odigranu utakmicu kao dole u Mostaru možemo proći u polufinale. Analiza za prvenstvo bit će vremena o tome. Ja bih trenutno zadržao fokus na ovom utakmici i na kup natjecanju. Igrači su svjesni i situacije, međutim svjesni su da objektivno je bilo i okolnosti koji nam nisu išli na ruku. Tako da mi imamo samopouzdanje, dosta pričamo o tome. Znači, nisu sad igrači nakon utakmice u Sarajevu po tonu, da pače. Mislim da je ovo idealna prilika već sutra da pokažu da jednostavno vrijede i da opravdaju i želje navijača i rukovodstva i samih sebe na kraju krajeva kroz sutrašnju utakmicu. S obzirom da je Širok igrat ligu za ostanak, klub ne može nista se liga, ne može napredovati, sam planirao možda uvoditi neke promjene momčara, na primjer neke igre, možda se društi kako bi testirali za narednu sezonu. Pa dobro, mi imamo planove sigurno, međutim, kao što sam već rekao, ja bi ostavio za iza ove utakmice, ako me razumijete. Dobijat će svi priliku, imamo nekolicinu talentiranih juniora, ima još igrača koji nisu u ovom dijelu, dobili svoje prilike da se pokažu, uglavnom bit će prilike za sve, jer jednostavno želim apsolutno saznat sve o momčadi, o svakom pojedincu, kako diše, jednostavno. Trening je jedno, utakmica je drugo. Ostaje li Luka bilo brih na vratima, s obzirom da je u posljednje dvije utakmice branio? Je, ostaje. Jedno sigurno. Ostaje, Luka je zaslužio kroz pripreme i naravno pokazao je od kupa pa je u utakmici protiv Sarajeva da je stvarno u odličnoj formi i moja odluka da on stoji na bolu. Pozdrav se navijači Širokoga da dođu podržati momčad. Sutra je stvarno jako važna utakmica. I bit će nam potrebni kao 12 igrači.